Poštovani gledatelji, dobro večer. Evo što izdvajamo iz večerašnjeg dnevnika. Unikom priprema novosti u naplati odvoza smeća. Za građane koji razdvajaju otpad, to je dobra vijest jer čipirane kante omogućit će pravednu naplatu prema količini odvezenog otpada. 20-mjesečni projekt vrijedan oko pola milijuna eura koji partnerski provode Hrvatska i Srbija trebao bi rezultirati većim brojem turista u Podunavlju. Delegacija Saudijske Arabije posjetila Vukovar i njegove znamenitosti. Osim kulturne razmjene, najavljena je i mogućnost gospodarske suradnje u području izvoza pitke vode. Dobra vijest dolazi iz Unikoma za sve ekološki osviještene građane koji odvajanjem otpada utječu na smanjenje količine komunalnog otpada. Za približno godinu dana trebao bi zaživjeti informatički sustav sakupljanja i evidencije komunalnog otpada, što bi za građane koji odvajaju značilo manje račune za odvoz smeća. Ovih dana djelatnici Unikoma obilaze kućanstva kako bi čipirali spremnike, pa mole građane da im to i omoguće. Svaki spremnik za komunalni otpad, za početak u individualnom stanovanju, a kasnije i kolektivnom, u idućih 6 mjeseci dobit će čip i naljepnicu. Riječ je o pripremi vrijednog, ali i vrlo zahtjevnog projekta kojeg Unikom priprema već duže vrijeme. Prilikom kupovine naših autosmećara mi smo već gotovo završili nabavku našeg hardvera. I trenutačno smo u implementaciji putem čipiranja naših spremnika građana i smatram da ćemo negdje po polovice sljedeće godine izvršiti završiti kompletni sustav kako bi ga mogli do kraja sljedeće godine i implementirati u gradu Osijeku. U projekt se između ostaloga krenulo i zbog Zakona o gospodarenju otpadom, odnosno nove uredbe o gospodarenju komunalnim otpadom koja stupa na snagu 1. studenog. Mi kao operateri i davatelji usluge dužni smo osigurati našim korisnicima dokaz o obavljenoj usluzi. Šta to znači? To znači da mi moramo njima, kada im podižemo prilikom sakupljanja otpada, dokazati da smo taj dan i taj sat njima zaista i obavili tu uslugu. Upravo to omogućit će novi informatički sustav. Imamo program na računalu preko kojeg zadajemo našim vozačima određene ulice, rajone koje će pokupiti i sastoji se od hardverske opreme na samom vozilu i na kantama, to su ovi RFID čipovi koji se ugrađuju na kante, koje mi prethodno skeniramo i dodjeljujemo i svakom korisniku zasebno. U sve to sustav će omogućiti građanima koji odvajanjem otpada poput plastike, papira ili stakla imaju manju količinu komunalnog otpada da to osjete i na svojim računima. Kriterij će biti broj pražnjenja i volumen spremnika. A to znači da koliko korisnik iznese puta mjesečno spremnik na pražnjenje, toliko će mu biti i visina računa. Na kamionu se nalaze određeni senzori, antene koje prepoznavaju same te čipove za svakog korisnika i na taj način znamo točno koliko smo puta od kojeg korisnika u toku mjeseca odvezli otpad. Još je ovo jedan dodatni poticaj građanima da koriste sve kapacitete koje im je Unikom kroz protekle godine stavio na raspolaganje kada je u pitanju odvajanje otpada. Od reciklažnih dvorišta i eko otoka do odvajanja na kućnom pragu. Podsjetimo, u našem gradu građani mogu odvajati papir, plastiku, staklo, metal, tekstil, zeleni otpad itd. Ovisno gdje otpad odlažu. Pa upravo sada će doći do izražaja ta selekcija otpada, odnosno koliko korisnik više se bavi sa recikliranjem. Imat će manji miješani komunalni otpad i naravno i manje račune. Ako još niste stekli ovu naviku, imate dovoljno vremena da počnete s odvajanjem i da vam to postane svakodnevna rutina, jer sustav bi trebao zaživjeti potkraj iduće godine. Kako ojačati turistički razvoj u prekograničnoj regiji Srednjeg Dunava, pitanje je na koje će se pokušati pronaći odgovor, ali ga i implementirati kroz 20-mjesečni projekt kojeg provode partneri iz Hrvatske i Srbijanske, odnosno Vojvođanske strane Dunava. Poznato je da su potencijali veliki, bilo da je riječ o prirodnim ljepotama, eno i gastro ponudi ili pak kulturnoj baštini. No istina je i da je bez obzira na to teško privući veći broj turista. Ponekad nije dovoljno imati prelijepe krajolike, očuvanu prirodu, kvalitetnu hranu i vino da bi se privuklo veći broj turista koji bi automatski lokalnom stanovništvu osigurao primanja za pristojan život. Pogotovo kada je riječ o malim zemljama ili čak njihovim dijelovima kao što je primjerice Baranja. No kako slogan kaže da rijeke spajaju, a ne razdvajaju, tako se pokazuje i na primjeru Dunava, kojega će Hrvatska i Srbijanska strana iskoristiti za umrežavanje i povezivanje.
ta razmjena informacija, kulturnih dobara, onoga što sadrži njihova strana i naša strana, kako bi to spojili, ujedinili, da to možemo prezentirati na nekom većem nivou i na području Europske unije. Znamo da je tržište veliko, ali kako bi upravo ti ljudi koji dolaze posjetiti nas i u Hrvatsku i u Srbiju znali koje poveznice imamo. A poveznica je više nego dovoljno za stvaranje kvalitetne turističke ponude. Ako krenemo samo od enogastronomije koja je slična, a opet drugačija, koja je opet u skladu sa gourmet trendovima, sa iskustvima, sa doživljajima Nepca, koje su danas itekako važan faktor atraktivnosti u privlačenju posjetitelja. Kad pričamo o Vinogori, Baranje, Erdut, Iloku, Fruškoj gori, Subotičkom dijelu. Tome valja svakako dodati i kulturnu baštinu potkrepljenu činjenicom da je Novi Sad 2020. Europska prijestolnica kulture. Kada pričamo o kulturnoj baštini, tu je Osječka tvrđa, tu je Petrovaradin, tu je Ilučka utvrda, tu je grad Vukovar. Kada pričamo s druge strane o prirodnoj baštini, onda pričamo s jedne strane o Kopačkom ritu i njegovom drugom prirodnom dijelu, a to je par gornje Podunavlje koje se nalazi iznad Kopačkog rita u Srbiji, odnosno Vojvodini. Ne čudi naravno da su zemlje uzvodno od nas, ako nam je Dunav mjerilo, ovu rijeku znale dobro iskoristiti u turističke svrhe. Na potezu Dunavske biciklističke rute Eurovela 6 između Nemačke i Beča imate godišnje oko 700.000 turista. Iako sada uzmemo neku opet, da kažemo, statističku cifru, da ti turisti otprilike potroše oko 40 evra dnevno, onda vam je jasno koja je to razmera od tog vrste turizma. Ono što naročito imaju razvijeno su takođe i te vikend ture brodske za najrazličitijim ponudama. Istovremeno znamo i da imamo dobru biciklističku mrežu, a isto tako i nekoliko pristaništa na Dunavu, kao i dosta druge infrastrukture. Moramo staviti u funkciju ono što imamo. Zračna luka Osijek mora postati zračna luka ne grada Osijeka, nego zračna luka ovog dijela i Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine, pa i Mađarske. Naša riječna luka, riječni kapaciteti i ono posebno što i župan u svojim obraćanjima uvijek ističe, turizam mora postati uz poljoprivredu druga grana gospodarstva koja će nositi upravo ono o čemu svi govorimo. To su mala poljoprivredna obiteljska gospodarstva, mali obrti, malo i srednje poduzetništvo, to može izdržati. Ono čime smo malo kratki jesu smještajni kapaciteti, no i to bi uskoro trebalo biti promijenjeno. Svjedoci smo da se lagano i u Osječkoj tvrđi otvaraju dodatni smještajni kapaciteti. To su većinom privatni aranžmani, znači privatnika koji su očigledno osluškuju potrebe i razvoj kulture i turizma na ovom području, ali isto smo tako svjedoci da je porast smještajnog kapaciteta privatnog u kontekstu OPG-ova na području Baranje. Trajanje projekta predviđeno je na 20 mjeseci, a na raspolaganju nam stoji čak 570.000 eura. Delegacija Savjetodavne skupštine Kraljevine Saudijske Arabije posjetila je Vukovar, a prva postaja bio je Vukovarski gradski muzej, dobitnik brojnih nagrada kako za arhitektonsko uređenje, tako i za same postave. Voditelji delegacije istaknuli su kako, iako su vidjeli mnoge muzeje diljem svijeta, upravo Vukovarski će poslužiti kao jedan od uzora u planiranju skore izgradnje muzeja islama, najvećeg na svijetu. Uz to najavljen je i mogući dogovor oko izvoza Hrvatske vode u Saudijsku Arabiju. Vukovarski gradski muzej bio je prva stanica za posjetu visoke delegacije iz Kraljevine Saudijske Arabije. Do sada su već obišli Zagreb, Rijeku, Opatiju te Plitvička jezera. Da steknu svoje dojmove, kakva smo mi zemlja, dakle oni su isto malo znaju o nama kao što i mi malo znamo o njima, ali nakon ovih posjeta, nakon ovih druženja, mislim da će se i druge vrste suradnja razvijati. Prvenstveno se naravno uvijek misli na nekakvu gospodarsku suradnju, jer potencijali Hrvatske, ono što Hrvatska može ponuditi Saudijskoj Arabiji je veliko, a isto tako znamo da jedna zemlja poput Saudijske Arabije može puno toga ponuditi Hrvatskoj. Dvorac, celci i postav Vukovarskog gradskog muzeja ostavili su na goste iznimno dobar dojam. Posjetili smo do sada jako puno muzeja u cijelom svijetu, ali moram biti iskren da smo upravo u Vukovaru posjetili jedan muzej koji daje cjelovitu priču jednog grada. Činjenica da su se stanovnici Vukovara vratili nakon rata pokazuje da su ljudi koji vode grad učinili nešto dobro kako bi se oni vratili. Mi planiramo graditi najveći muzej islama na svijetu i ovaj muzej svakako može poslužiti kao uzor.
No osim suradnje kroz kulturu, plan je cijelu priču zaokružiti i kroz konkretno povezivanje na gospodarskom planu. Suradnja Hrvatske i naše kraljevine mogla bi se realizirati kroz naš plan 2030. Velike projekte iz tog plana već smo predstavili nekim kolegama u Hrvatskom saboru, a sutra u prijepodnevnim satima imamo sastanak s najvišim predstavnicima Hrvatske upravo na tu temu. Gospodarsko povezivanje prvo bi se moglo realizirati kroz jedan od resursa kojeg Hrvatska trenutno ima u količinama dovoljnim za izvoz. S obzirom da je ovo prva posjeta jedne saudijske delegacije na ovoj razini, ja sam duboko uvjeren da je ovo jedan početak jako dobre suradnje na gospodarskom planu između Hrvatske i Saudijske Arabije. Hrvatska je zemlja iznimno bogata vodom, pa će jedna od tema biti mogućnost izvoza vode u našu zemlju. Ja vjerujem da će delegacija Saudijske Arabije biti zadovoljna posjetom gradu Vukovaru, pokazivanje svih znamenitosti grada, što kulturnih, što turističkih. Naravno, bitno je što su ovdje lokalni poduzetnici, farmaceutska industrija Jasenka, predstavnici tvrtke Borovo, predstavnici Luke Vukovar. Ja vjerujem da će ovaj posjet uroditi prvenstveno znači gospodarskom suradnjom u bližoj budućnosti. Delegacija Kraljevine Saudijske Arabije istaknula i zadovoljstvo iznimno dobrim odnosom prema drugim religijama u Hrvatskoj. Želim se zahvaliti za sva prava koje imaju muslimani u Hrvatskoj. Naime, rješavanje pitanja islama i muslimana je u Hrvatskoj tako dobro da se ono može primijeniti i u mnogim drugim zemljama. Zaključeno je kako su temelje dobrog odnosa postavljeni još 1916. kad je Hrvatska odmah nakon Austrije priznala sva prava za islam. Prvi tjedan listopada svake godine već tradicionalno posvećen djeci. I na Vukovarskom središnjem trgu slavio se Međunarodni tjedan djece i to pod motom Ljubav djeci prije svega. Glavni akteri bogatog programa bili su vrtićarci koji su svojim roditeljima poručili da i oni njih trebaju slušati i uvažavati njihova prava. Uz pjesmu i ples dočekan je Međunarodni tjedan djece i u Vukovaru. Glavne zvijezde programa bili su polaznici starijih skupina dječjih vrtića Vukovar 1 i Vukovar 2. I ove godine već tradicionalno u našem lijepom gradu Vukovaru obilježavamo dječji tjedan pod motom Ljubav djeci prije svega. Dakle, ja bih zaista rekla da grad Vukovar skrbi o svojim najmlađim sugrađanima, povećava socijalne, ekološke, kulturne, obrazovne te standarde, jer cilj nam je svima djeci pružiti bezbrižno djetinjstvo, jer upravo ta djeca su naša budućnost i naša snaga. Grad Vukovar na podršku je došao dakle danas povodom dječjega tjedna podržati dakle svu djecu, naše mališane koji su došli proslaviti svoj tjedan i pjesmom i veseljem uljepšati ne samo grad Vukovar nego evo i svoje živote i na taj način kroz pjesmu slati poruku ljubavi i radosti. Da je Vukovar uistinu grad po mjeri djece potvrdili su nam i sami vrtićarci. Kako je tebi živjeti u Vukovaru? Dobro. Šta ti se najviše sviđa? Ples, kad plešemo i tako. Milice, kako se tebi sviđa živjeti u Vukovaru? Lepo. A što ti najviše voliš, Milice, u Vukovaru? Kad plešemo. A reci mi, Mihajla, kako se tebi sviđa živjeti u Vukovaru? Super. A što najviše voliš raditi? Igrat se. Sa svojim prijateljima? Maleni Vukovarci za ovu prigodu pripremili su i niz poruka za svoje roditelje. Bila je ovo jedinstvena prilika da se čuje i njihov glas. Dakle, ono što je djeci važno, oni su satkali u nekim svojim porukama, pa kažu: dragi roditelji, imate puno mana, ali vas svejedno volimo, volite i vi nas. Ne kršite svoja obećanja, prestat ćemo vam vjerovati. Ako nešto baš i ne napravimo kako treba, nismo zločesti, samo vas ne čujemo. I pohvalite nas, jer da bi naučili, potrebno nam je vaše razumijevanje. Prvi tjedan listopada u Vukovaru je svake godine tradicionalno posvećen djeci, a Međunarodni tjedan djece ovog se puta slavio pod motom Ljubav djeci prije svega. Predstojeći vikend u Osijeku bit će u znaku jubilarnog 20. Osječkog jesenskog sajma. Na sajmu izložbeno-prodajnog karaktera izlagat će 220 sudionika iz Hrvatske i inozemstva. Među njima bit će i ove godine 30 obrtnika i 20 lokalnih kojima sajam treba poslužiti kao odskočna daska, rečena je na najavnoj medijskoj konferenciji. Ulaz na sajam je besplatan u sva tri sajamska dana, a radno vrijeme manifestacije na sajamskom prostoru Pampas bit će od 10 do 19 sati.
Program predstojećeg jesenskog sajma obećava sadržaje za cijelu obitelj. Ponuda će obuhvaćati poljoprivrednu mehanizaciju, graditeljstvo, ekologiju, prehranu i stanovanje. Pobrinula se zato nova uprava Osječkog sajma, svjesni da je sajmovanje druga industrija u svijetu po zaradi i za farmaceutske. Građani su pozvani svojim dolaskom sajmu dati zasluženu pozornost. Svi znamo što je sajam. Sajam je prvobitno bio mjesto gdje su se okupljali obrtnici, u ovom trenutku sad građani, obrtnici, tvrtke, da bi prezentirali svoje proizvode. Znači da i njima kroz to pomognemo, da bi i prodavali svoje proizvode, a i da daju doprinos da jednostavno pokrenemo ovaj naš grad. Na sajmu će izlagati etablirane tvrtke, no predstavit će se i 30 malih. Namjera je da sajam malima posluži kao odskočna daska, te da se i ovako prezentiraju tržištu. Ovaj puta smo, kao i prethodnih godina, organizirali nastup za 31 našu malu tvrtku na negdje oko 190 metara kvadratnih, naravno uz sufinanciranje onih 50% iznosa, uz naravno zahvalu samom Osječkom sajmu na vrlo popularnoj cijeni koju je i dao, a vezano za nastup tih naših malih tvrtki kojima zaista sad u prvom trenutku i više nego potrebna ova marketinška pomoć. U organizaciji sajma sudjeluje Obrtnička komora u kojoj smatraju da sajmovanje treba podići na više razine po uzoru na svijet. Ako nismo dobri učenici, onda bi trebali znati dobro prepisivati. Ja. Mi ove godine imamo 12 izlagača koji su se prijavili preko Obrtničke komore Osječko-baranjske županije, neki idu i samostalno. Mi ćemo sufinancirati u 50% iznosu to njihovo izlaganje na nekakvih 120 kvadrata. Sajmovanje, rečeno je, nikada neće nadomjestiti nove tehnologije. Izravni kontakt kupaca i ponuditelja ostaje nezamjenjiv. Sajmovanje kao mjesto okupljanja, prezentacije, razmjene iskustava među gospodarstvenicima, jedinicama lokalne samouprave, udrugama, svakako doprinosi regionalnoj konkurentnosti i održivom razvoju grada Osijeka. Jesenski sajam otvara vrata u petak u 11 sati. Ulaz je besplatan, a uz navedeno obuhvaćat će i izložbu ženskog poduzetništva, nacionalno ocjenjivanje meda te nastup gospodarstvenika iz Mađarske. Iskusni osječki gimnastički reprezentativac 31-godišnji Robert Seligman nije se uspio plasirati u finale svjetskog prvenstva koje se od 2. do 8. listopada održava u kanadskom Montrealu. Prvog dana kvalifikacije u disciplini konje s hvataljkama u konkurenciji oko 250 svjetskih vježbača nastupila su i sva tri hrvatska predstavnika, uz Roberta Seligmana još čakovčanin Filip Ude i mladi zagrebčanin Jakov Vlahek. Seligman je nastupio sa startnom ocjenom 5.8, ali je s konačnom sudačkom ocjenom 13.533 zauzeo tek 27. mjesto, što je dakako daleko od 8 najuspješnijih kvalifikanata koji će na svakoj spravi nastupiti u finalima svjetskog prvenstva u Montrealu. Nažalost, domaći se finala nije uspjelo niti ostalim hrvatskim predstavnicima, jer uoči drugog kvalifikacijskog dana Filip Ude je bio 9. s ocjenom 14.400, a mladi Vlahek 15. s ocjenom 14.133. Sutra nas u većem dijelu zemlje očekuje djelomice sunčano i većinom suho vrijeme. Vjetar će u unutrašnjosti biti slab, promjenjiva smjera. Jutarnje temperature zraka u nizinama kopnene Hrvatske bit će između 6 i 12, a u najtoplijem dijelu dana od 15 do 21 Celzijevih stupnjeva. Cijenjeni gledatelji, hvala vam na pozornosti i želimo vam ugodan nastavak večera. Doviđenja.